Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Veliki broj zamaskiranih mališana u Povorci prodefilirao Svetom nedeljom. Fašnički jubilej u Dubravici, obilježeno 60 godina maškaranja. Pa imamo svaku godinu istu situaciju, samo dodajemo. Emocija studenata Veleučilišta Baltazar Adam Krčelić. Vrlo velika je zapošljivost nakon studiranja na Baltazaru. Osjećanke pale u Zaprešiću u odbojkaškoj utakmici punoj preokreta. Evo, odlično smo radili, odlično smo se pripremali. Svetonedeljski fašnik privukao je i ove godine brojne posjetitelje koji su uživali u nastupima djece iz vrtića i škola te ostalih skupina. Pozornicom je tako prošlo ukupno 500 djece, a gradom se penjao i spuštao Spider-Man. Posjetitelje svetonedeljskog fašnika ove godine privukli su i obišli heroji i junaci iz filmova Spider-Man, Thor te Mickey i Minnie Mouse. Fotografirali su se s djecom te ih tako posebno obradovali. Šta Spider-Mana jednog dovodio svetonedelj? Evo, hrpa sretnih klinaca i nadam se su sad još puno sretnija. Evo. Tvoje specijalne. Evo, volimo adrenalin, visine, ovaj put su nam vatrogasci iz Velike Gorice i Svete Nedjelje skupa pomogli sa opremom i sa svim, tako da danas su vatrogasci više manje heroji. Spider-Man je osjećao dobro raspoloženje kad je vidio ovoliki broj djece koju je uveselio. Možda se ne vidi zbog maska, ali imamo osmijeh najveći u životu. Upravo su za najmlađe posjetitelje priređene i brojne ostale aktivnosti, poput oslikavanja lica i oblikovanja balona, a svi su bili počašćeni besplatnim krafnama i sokovima. Odgojitelji su pokazali veliki entuzijazam, stručnost. Ono na što radimo je dobro raspoloženje djece, suradnja sa našom zajednicom i evo rezultat je ovdje danas. Djeca su vidno vesela, rado sudjeluju i to je to, to je naš cilj. Puno je tu bilo pripreme i truda. Ovisno o dobi, ovisno o programu, ali zapravo sve je nekako, trudimo se da to bude kroz igru, kroz svakodnevne aktivnosti, tako da to djeca ne doživljavaju kao nekakve intenzivne vježbe, nego jednostavno dio igre u kojoj konačnici evo na ovaj način se prezentira. Njima i svima nama. Na dan svetonedeljskog fašnika najviše su uživala djeca. Kao što vidite, ja vjerujem da da, možemo pogledati njihova lica, uživaju djeca, uživaju roditelji, uživamo mi koji smo s njima. Evo, ovo je jedan veseli dan. Pripremljeni program počeo je točno u 11 sati. Svetonedeljski fašnik je upravo u tijeku na našem glavnom gradskom fašničkom trgu. Danas očekujemo nastup, prodefilirat će našom pozornicom oko 500 djece. Brojne maskirane skupine su danas sa nama, naši svi dječji vrtići s područja grada Svete Nedelje, osnovne škole sa područja grada, također naši plesni klubovi. Vidimo da su tu dosta zanimljive njihove točke koje su dosta i edukativne, tako da mi da će svi uživati, a roditelji ako ništa drugo mogu biti bez brige. Za veselo raspoloženje pobrinuli su se i dječji zborovi. Cijeli program održan je pod voditeljskom palicom Bojana Jambrošića. Vjerujem zabavno kako i za odrasle, tako i za najmlađe goste i posjetitelje. A posjetitelja je bilo doista veliko mnoštvo. Lijepo je vrijeme, drago nam je da nas je poslužilo i toplo vrijeme, ugodna temperatura. Stvarno je bio sjajan odaziv ove godine. Imali smo 2 pauze zbog evo pandemije i drago nam je da se evo u punom jeku vraćamo ove godine sa evo brojnim maskiranim skupinama. Većina događaja poput zimskih cajti u Svetoj Nedelji okupi zbilja velik broj ljudi. Pokazatelj je to da turistička zajednica vrijedno radi. Turistička se zaista trudi, iako ove godine što se tiče samih zimskih cajti, malo nam vrijeme nije baš išlo u susret. Bila je južina pa kiša, ali generalno možemo biti zadovoljni jer čak i uz te nekakve vremenske nepogode bilo je puno posjetitelja, a osim tih puno posjetitelja vidimo da je evo sad kompletni trg je popunjen. Tako da mi je drago evo da tu imamo porast i da smo prepoznati kao destinacija. No, klinci su pripremili dobar program, vidimo i svi su maskirani, vidimo razno razne su maske.
maske, videli smo da su se neki u Gvardiolasi maskirali, onda vidim tu iza vas je zvijezdano nebo, pa i policija, znači sigurnost i povjerenje, tako da evo, ima svega. Glavni trg u Svetoj Nedelji, onaj Ante Starčevića, uz brojne je maskirane skupine postao karnevalski trg. Događaj je zasigurno uspio. To je dosta pozitivna atmosfera, puno je djece i vremena se poslužilo, mislim da je to najbitniji faktor danas, ali nismo za svaki slučaj evo i nabavili šator da ukoliko čak i bude lošijeg vremena da budemo odmah pripremljeni. Evo, ovo su možda neke od najtoplijih maškara koje smo do sada imali. Koncentrirali smo se ove godine na djecu. Gradonačelnikov kostim nije prošao nezamijećeno. Na zamisao ga je potaknula vlastita kći, a on joj se samo pridružio. Već sam imao kostim za malu koja je bila u svrhu Medeka. Pa onda sam ja jednostavno odlučio biti Maša, žena je napravila kostim. Svetonedeljski fašnik učinio je djecu sretnom, a ona pak posjetitelje. Bila je to najšarenija maskerna povorka koja je ikad prošla središtem Svete Nedelje. Ove godine maškare u općini Dubravica obilježili su svoj veliki jubilej. Proslavljeno je već 60. izdanje manifestacije Fašnik u Bobovcu. Bobovečki gusari ove su godine odlučili uzeti ključeve općine kako bi se domogli blaga iz općinske blagajne. Već 60 godina je prošlo otkad su maškare prvi puta krenule iz Bobovca kako bi preuzele ključeve općine. Jubilani 60. puta istu stvar su napravili bobovečki gusari koji su doplovili s crnim biserom kako bi vidjeli kakva blaga krije općina u svojoj riznici. Pa evo, ja sam lijepo rekao, evo, sve u stilu maškara, fašnika. Dakle, evo i to malo općinskih novaca što je ostalo, bolje da oni potroše nego da to inflacija pojede. Tako da imaju do ponedjeljka priliku nešto uložiti, potrošiti to malo pa ćemo vidjeti kako će oni time gospodariti. Pa to oni samo vele da nije Bog na kako stane, ali vjerujemo mi da ima ovoga određenih sredstava i mi ćemo to dobro prošnjofati, imamo našu reviziju i vidjet ćemo šta možemo uzeti od općine. Povorka maškara obišla je nekoliko mjesta u općini, ali i susjedne općine, a sve je navečer kulminiralo velikom feštom u vatrogasnom domu. Pa da, evo, lijepo je da se po 60. puta održava fašnik na, evo, na području naše općine. DVD Bobovec je u tome predvodnik, dakle oni su tradicionalno organizatori fašnika u Dubravici, odnosno u Bobovcu. I evo, želimo im uspješan dan, povorka kreće, obići će dosta naselja kako na području naše općine, tako i na području susjednih općina. I evo, veselimo se na večer da se malo pridružimo i fašničkom veselju ovdje u vatrogasnom domu. Pa evo, već vidite kako izgleda veselo, zabavno, kao i svake godine. 60. jubilarni fašnik u Bobovcu, imamo jako puno maškara, očekujemo puno još maškara na večer, pogotovo mladih i mladeži u našem vatrogasnom domu. No iako većina maškare povezuje sa zabavom i opuštanjem, na organizatorima ipak puno posla, odgovornosti i predanosti prema onome što rade. Pa imamo svako godinu istu situaciju, samo dodajemo nove probleme, nažalost. Inspiracije imamo, nažalost, i previše. To izgleda tak za frekance, neozbiljna stvar, ali to je u stvari jako ozbiljno složiti, da ne bi nekoga povredili i uvredili. A u stvari svi znaju i u tomu se prepoznaju. Iako su maškare preuzele vlast u općini, važni općinski projekti odvijaju se i dalje, a i novi dolaze. Tako da će načelnik ovaj mali odmor više nego dobro doći. Pa realiziraju se i dalje. Evo, čak i nismo, praktički cijelu zimu se nije stalo, stalno se nešto radi. Evo, raskopana nam je cijela općina, dakle kanalizacija je u nekakvoj završnoj fazi. Imamo sanacije od potresa, evo, jedno klizište smo pokrenuli radove, čekamo još jedan most na županijskoj cesti da krene. Imamo klizište na županijskoj cesti u kraju Gornjem gdje će biti isto veliki zahvat i zatvarat ćemo cestu. Ima još projekata koji su u planu, upravo je završio natječaj za izvođača na groblju, dakle staze na groblju. Idemo iz europskih sredstava rješavati. Puno je projekata pred nama, biti će nam vrlo radna ova godina. Evo, očekujemo lijepo vrijeme pa da se to sve skupa pokrene u punom sastavu. Tek na kraju ostaje zavidjeti hoće li maškare biti zadovoljne pronađenim blagom i otići ili će ipak zadržati ključ općine na duže vrijeme.
Studenti veleučilišta Baltazar Adam Krčelić primili su svoje diplome. Na Baltazaru je održana 33. promocija studenata specijalističkih diplomskih stručnih studija. Studenti veleučilišta Baltazar Adam Krčelić završili su svoje studije i u nazočnosti velikog broja članova obitelji i prijatelja dobili zaslužene diplome. Uz nazočnost promotora, pomoćnika dekana za nastavu i studente, glavnu tajnicu te člana upravnog vijeća, promociju je otvorio dekan veleučilišta. Danas smo jako radosni zato što su naši studenti diplomskih studija završili svoje studiranje kod nas i danas im uručujemo svečano, naravno, diplome koje su zaslužili svojim radom i trudom. Danas promoviramo studente iz diplomskih studija. Radi se ukupno 164 studenata s 4 studija. To su projektni menadžment, menadžment javnog sektora, financijski menadžment i komunikacijski menadžment. I kažem, vrlo smo radosni zato što su naši studenti došli do kraja svog studiranja. I naravno želimo im sve najbolje u daljem životu. Diplome su dodijeljene za 72 studenata menadžmenta javnog sektora, 41 studentu projektnog menadžmenta, za 34 studenata financijskog te 17 studenata komunikacijskog menadžmenta. Zaključno s ovom promocijom, promovirano je 2996 studenata diplomskih studija veleučilišta Baltazar. Vodimo naravno i našu internu statistiku. Nama je preko 90% naših studenata koji završe odmah nađu posao ili već rade dok studiraju kod nas. Tako da je to stvarno hvale vrijedna ovoga podatak kojim se stvarno i mi hvalimo. Dakle, vrlo velika je zapošljivost nakon studiranja na Baltazaru. Na veleučilištu Baltazar najviše studenata promovirano je nakon studija projektnog menadžmenta. Slijede financijski, komunikacijski te menadžment javnog sektora. Odbojkašice Neba, koje krasi odlična forma, u drugom su dijelu prvenstva nastavile istim ritmom. U utakmici punoj preokreta ovoga puta u Zaprešiću pale su i Osječanke. Nebo je odlično otvorilo susret protiv Osijeka, osvojivši bez problema prvi set, no onda su Osječanke suvereno osvojile drugi, te nešto teže treći set. No igračice Neba još su jednom u drugom dijelu prvenstva okrenule vodu na svoj mlin te na kraju zasluženo slavile. Pa da, utakmica puna uspona i padova, kao da su prva dva seta bila nekakva uvodna, jedan nama, jedan njima, a posle se igrala odbojka. Jeli. Mi smo čak i prelagano dobili taj prvi set, nismo ga očekivali jer znamo kako je Osijek borbena ekipa, znamo kako su dobri. Pripremali smo se za fajtersku utakmicu, što na kraju se pokazalo da je. Međutim, taj prvi set se baš nekako uljuljio i mislili smo da će ono biti malo lakše. Međutim, odmah smo to platili u sljedećem setu. Utakmica toplo-hladno, onda kad je trebalo u petom setu, ušli ste fenomenalno, mislim 4 ili 5-0 da ste otvorili, smirili nervozu, smirili ekipu i priveli. Pa je, ušli smo dosta sigurno unutra, dosta nam je pomogao ovaj četvrti set, smo odigrali dosta dobro, odigrali smo dosta sigurno, tu smo povratili malo našu igru. Znači, oni su do tada igrali odličnu obrambenu utakmicu, mi nismo bili dovoljno precizni, međutim kad smo mi smirili svoju loptu, kad smo mi određivali taktički što smo mi htjeli, onda je bilo puno lakše. Pa tako je, Osijek koji je tamo iznad nas na tablici, očekivali smo borbenu utakmicu jer smo odlični u obrani i mala su ekipa koji mi. Ova tekma, prvi set fenomenalan, imali smo servis jaki, maknuli ih od mreže, naša igra, onda razvlačenje blokova i sve prolazilo. Drugi set, ne znam šta se desilo, oni su malo pojačali igru, mi smo tu malo stali. Mislim da ćete lagru? Pa nismo mislili, ali možda smo malo u glavi, ipak ono, ok, prvi set smo odigrali super, pa ćemo misliti kao to laganini prije kraju, ali nije tako bilo. Dva dobili seta oni, mi smo opet vratili, evo na kraju srećom pobjedili i to smo sretni. Jel? Nakon što su u jesenskom dijelu prvenstva ostvarili samo jednu pobjedu, te su nekoliko puta poražene u petom setu, u nastavak su ušle s 4 pobjede u 5 susreta, izgubivši samo od neprikosnovene zagrebačke Mladosti. Evo, odlično smo radili, odlično smo se pripremali. Nama je u prvoj fazi ovoga prvenstva falilo ono, vrlo malo. Izgubili smo puno tjesnih utakmica, sad smo dobili puno tjesnih utakmica, tako da negdje dobiješ, negdje izgubiš,
Međutim, iskustvo je to koje je sada malo na našoj strani. Prvi dio sezone nam je bila onako prilagodba na Superligu, jer je ogromna razlika među ranga niže i ove Superlige. I tu kad smo nekako znali što nas očekuje u drugom dijelu, pripremali smo se za to, znali smo znači, da moramo biti unutra svaki poen, svaki set, svaku tekmu da moramo iz početka, i to je razlika. Vrlo važna pobjeda u borbi za ostvarenje glavnog cilja ove godine, a to je ostanak u ligi, ostvarena je kolo prije kad su u Puli u isto ovako napetoj utakmici pobijedile Veli Vrh. Bila je to bitna pobjeda protiv pretposljednje ekipe u ligi, kojoj sada bježe 5 bodova. Nebo se trenutno s 15 osvojenih bodova nalazi na 10. mjestu Superlige, a samo bod ispred njih je Rijeka, dok Osijek bježi 2 boda. Prvo kolo proljetnog dijela prve Hrvatske nogometne lige za juniore u Zaprešiće u goste dovelo momčad kluba Mladost Žralovi. U tvrdoj borbenoj utakmici do samoga kraja susreta čekali su se pogoci, a kako je svaka ekipa po jedan zabila u razmaku od samo 2 minute, nerešen rezultat je možda bio i najpošteniji ishod. Junior NK Inkera u nastavku prvenstva u prvoj utakmici ugostili su Zaprešić u momčad Mladost Žralova. U zaista izazovnoj i tvrdoj utakmici golovi su pali na samom njenom kraju. Poveo je Inker u 85. dok su gosti odmah u sljedećoj minuti izjednačili. Pa da, čvrsta utakmica, čvrsti protivnik, jako ovoga, tvrd protivnik koji ti stvarno da jako malo vremena i prostora da ti igraš. Znači, stišu stalno loptu, igrača s loptom, i teško je igrati ovoga. Nije bila laka utakmica, znali smo da neće biti laka utakmica, i na kraju krajeva ostaje možda malo mali žal kad već u 80. nekoj minuti uspiješ ovoga zabiti gol u tak tvrdoj utakmici, ostaje žal da nismo uspjeli to sačuvati do kraja. Pa nismo se došli braniti nama i njima je bila vrlo bitna utakmica i puno tenzije je bilo tu na toj tekmi. Jedni i drugi smo ipak u donjem dijelu tablice i svaki bod nam je bitan. Ova utakmica je posebno bila bitna, ali početak je prvenstva, znači igramo protiv ekipe koja je 7 bodova iza nas i bilo nam je na neki način bitno zadržati tu razliku, a i pokušati pobijediti. Ekipa Inkera i odigranu jako dobru utakmicu, čvrstu utakmicu, poveli su 1-0. Na kraju mislim da je rezultat 1-1 i najpravedniji rezultat na utakmici. Upravo zbog toga je teško prežaliti gol koji je primljen odmah nakon što je Inker poveo. Pa da, utakmica je takva bila tvrda da nije bilo nekakvih specijalnih šansi ni mi ni oni. Ja sam u poluvremenu rekao da će vjerovatno utakmicu riješiti ovoga jedan gol. Nažalost nije, ali ne mogu ništa zamjeriti ni igračima, jednostavno su u toj situaciji su se malo krivo postavili, krivo smo branili taj aut i lopta se u nekakvom onom karambolu odbila i nažalost primili gol. Mladost igrala izuzetno dobru obranu i nije pružila domaćinu puno prilika, a i pokazali su gard kada su u kasnom dijelu utakmice zadržali uzdignute glave usprkos primljenom golu. Pa faza napada, da, to je faza napada, je ovaj dio koji sam ja rekao, koji niti protivnik stvarno ne da puno ni vremena ni prostora, i tu nismo bili dobri iz razloga jer su oni bili, ajmo reći, jako dobri, jel? Tu nije bilo dobro. Međutim, plus je to, jel? Cijelu utakmicu smo uspjeli ovoga, taj obrambeni dio ovoga odigra dobro, jednostavno bilo je par udaraca i s njihove i naše strane, ali to nije bilo niš ozbiljno i nismo im puno dozvolili. Pa to je bitno, jel, kad ide sve dobro, onda
ekipa djeluje uvijek, sve ekipe djeluju dobro, međutim kad se ovakav gol dobije to je šok sigurno i tu smo pokazali jedan karakter, znači dečki su pokazali jedan karakter da imaju vjere u sebe, to nas je nagradilo i kažem čestito bi obodio ekipe, mislim evo ovo je prva HNL, znači donji dio lige, a mislim da svako koji bi na utakmici vidio jednu žustrinu, brzinu, dobrih poteza, dobrih udaraca, dva gola i mislim da su ljudi mogli uživati danas u ovih 10 minuta. U ovoj utakmici u početnoj postavi našlo se čak 5 novih igrača Inkera koji su pristigli tijekom zimske pauze. Dečko jedan je stoper novi, ostalo je, ajmo reći, ofenzivno vezni, krilo, špica. U tom dijelu smo i bili najtanji ovoga kroz jesen i tu smo se pojačali. Bilo je pet. U prvih 11 je bilo 5 novih igrača, još dvojicu trebamo registrirati. Jel, u svakom slučaju, ono kaj sam ja i rekao kad smo pričali da smo kvalitetniji, da smo bolji ovoga u odnosu na jesen. Možda će neko reći niste pobjedili, ali vjerujte da bi bilo puno teže da nismo dobili ti 5 igrača danas. No na kraju dana, ovo je ipak novi vrijedni bod na Inkerovom kontu u borbi za ostanak. Da, dobro, bod po bod, ok, zvuči. Kad se boriš za opstanak, 3 boda puno znači, jel? Ali opet da se izgubi utakmice, da se uzme bod nije isto, jel? Bod će nam pomoći, ovoga je velim protivnik. Ja vjerujem da bilo koji drugi protivnik bio da bi danas uzeli bodove, jel? Stvarno nije bilo lako igrati protiv ovih i možda ovi novi neki dečki su se malo čak iznenadili sa kvalitetom protivnika i u tom dijelu napada, faze napada, iz razloga su oni bili dobri i možda je taj dio njihovoga malo zaštopao. Inker se trenutačno nalazi na predzadnjem mjestu tablice sa 3 boda prednosti ispred posljednje Cibalije, a u narednom kolu zaprešićki žuti idu na noge Dinamu. Proteklog vikenda Minić i Sutla Laduć bili su gosti Maksimirske nogometne škole. Odigrane su 2 prijateljske utakmice, a momčadi su se ogledale i u izvođenju penala. Na prijateljskom nogometnom druženju u Maksimiru, Minić i Sutla Laduć odigrali su 2 utakmice protiv svojih vršnjaka iz nogometne škole Maksimir te održali natjecanje u penalima. Sa voditeljicom tu škole nogometa Damjanom smo se dogovorili da ovu nedjelju se okupimo ovdje ove vrtičke grupe. Odigrali smo 2 utakmice, penale, organizirali ovdje pice i sokove, jedno malo druženje. Na jednoj od 2 odigrane utakmice zaigrali su i treneri, a u igri su se bolje snašli domaćini, dok su u penalima bili uspješniji Minić i Sutla Laduć. Imali su malo tremu, došli smo ovo na novo, oni su ovdje, malo su se bolje snašli, ali super tekma, druženje i evo, nastavit će se još. S uvjetima s kojima raspolaže nogometna škola Maksimir, rado bi radili i u Laduću. Tako dobro bi nam došlo, to bi nam olakšalo ono od ovih najmanjih pa sve do najstarijih, tako da kroz praktički čitavu godinu možemo raditi na čim boljem nivou. Nakon što su cijelu zimu proveli po dvoranama i balonima, mlađe dobne selekcije Sutle Laduća polako se vraćaju na terene na otvorenom. Ovi najmanji, evo još jedan tjedan će biti u dvoranama i od idućeg tjedna su nam onda sve selekcije, ono praktički 200 polaznika škole nogometa će biti raspoređeno po igralištima. Najbolje rezultate na zimskim turnirima i ligama ostvarile su Limačice. Lavice su prošli vikend osvojile turnir u Zaboku. Ono fantastičan uspjeh za njih. Stari Lavice su danas na HNS razvojnom turniru u Popovači, tako da smo aktivni, smo, kak se kaže, od 0 do 24. Zaslugom svog rada i rezultata, nogometna škola Sutla Laduć broji sve više članova, a slobodan im je pridružiti se svatko onaj tko se želi baviti nogometom u pozitivnom i poticajnom okruženju. I 1-0. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje uglavnom sunčano vrijeme. Temperatura će se u jutarnjim satima kretati oko 2 stupnja, a najviša dnevna dosezat će 18 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog zapadnog dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.